One eternity later. Moja Eva nas u hotelskoj sobi propala ko moja YouTube, ali moja nas je nešto u kuće ne spavaju. Tako da vidite, ovdje imamo... To je, vi se nalazite ovdje, you are here, zibi vtidnici. I onda imamo ovdje ova dva, tri ogledalice, koji štite, imamo ovdje WC. Jedva vidite, alright. I onda imamo ovdje ovaj sef, za koji ne znam pin gleda. Dobro, ljudi su ste kao svoju karticu. I ovdje tu. Vraćamo u hotelu, to je sa nama. I sada idemo u Split. Ljudi, dobrodošli u novu epizodu. Epizodu u kojoj se vraćamo u prvi svjetski rat. I kao što vidite, danas igramo Battlefield 1 i danas smo u strani Britanaca. I mora da ubijemo šlape. Obavezno ostavite 200 lajkova jer ako toliko ostavite, produžit će se vikend. Ništa! Možemo u video!